Naša splitska ekipa subotu je provela u pravoj akciji. Bili su na vježbi spašavanja iz poplava i zbrinjavanja unesrećenih pod nazivom Cetina 2012. Na području Sinja i Trilja spasioci su se spuštali s mostova i jurili rijekom, a spremnost da se pomogne stanovništvu pokazalo je oko 500 pripadnika civilne zaštite, GSS-a i vatrogasaca. Plivaš. Mostovi na rijeci Cetini kod Trilja i Sinja danas su bili pod budnim okom spasilaca. Evo, upravo smo spasili. Je, spasili nas, dobro. Mogle biti gore. Po scenariju vježbe radnici su ostali zarobljeni vodom nakon pucanja brane. To će biti spašavanje ljudi sa druge strane rijeke. S mostova su padale i lutke kao utopljenici. Kako je utopljenik? Dobro, siguran je. Na suvome. Spašavala se i cijela farma pilića koja je prije 8 godina zaista bila potopljena. Da pokažemo da smo spremni u situacijama odgovoriti promptno sve snage zaštite spašavanja sa cijelog ovog područja, a ukoliko one nisu dostatne u pomoći pristupiti i državne snage. Liječnički tim morao je biti spreman. Hitna je sve odradila u roku. Kada krenu prve velike jesenske kiše, čitav ovaj kraj, Sin, Trilj, Omiš, strahuju od visine vodostaja Cetine. 500 spasitelja danas je uvježbavalo kako im pomoći. No, za ovakve vježbe intervencije treba novca. Ali zapravo najveći dio sustava su zapravo volonteri. Međutim, te volontere trebate i opremiti, trebate im dati određeno osposobljavanje, tako dalje. Naravno, sve to košta nekakvog novca. U Trilju danas i centar za unesrećene sa šatorima. U školi su i učenici spremno pomogli u vježbi. Zbrinuti su na pomoćnim ležajevima. Policajci, hitna pomoć, vatrogasci spašavaju. Jeste li vi dobro? Uh-huh. Što radite? Spavamo. Neka nas zaobiđe scenarij sa šatorima i prekrivačima u parku. A dok će? Sve da što je u Amerike, porušlo, odilo, kuš gore, to je ili voda ili vatna, sve ti jednako kad moraš bižati. Na kraju je sve okupljene uveselilo spašavanje od gladi, punim loncima fažola.